Kako se mogli izbjeći da je gospodin Reiner zaista dao određenu priliku da zatraži stanku, jer snimka pokazuje da on zaista digao ruku prije nego što je gospodin Reiner dao riječ. Gledajte, moglo se spriječiti tako da su ovi primitivci odustali od lupanja. Dakle, mi smo to lupetanje i lončarenje već vidjeli, dakle, to dolazi iz kuhinje određenih političkih stranaka, dakle, oni nemaju nikakvo rješenje, evo recimo Možemo, ima vlast u Zagrebu, oni su upamćeni za sada po tri stvari. Neuspjel pokušaj uvođenja plavih vrećica koje valjda 50% ljudi ne kupuje i ne koristi. Izrazito prljav grad, neuređene zelene površine, da ne kažem nepokošena trava i plus toga promenada za divlje svinje. To je njihovo postignuće. Drugog postignuća nemaju, dakle to ono što demonstriraju tamo gdje imaju odgovornost i povjerenje građana. Ovdje gdje su u debeloj manjini u Hrvatskom saboru pokazuju mržnju i agresiju. Dakle, to je njihova legitimacija, to je njihova karta, to je ono što rade. Ja sam došao danas podnijeti izvješće u Hrvatski sabor, podnio sam ga i saboru i hrvatskoj javnosti, međutim, jedan dio tih ljudi koji dolaze ovdje s namjerom opstrukcije i isključivosti, to očito nisu htjeli čuti. Gospodine Milošević, možete li pojasniti, stavimo sa strane gospodina Reinera, vaša osobna odluka da odlučite održati govor, iako na ekranu vidite da prije vašeg govora stoji zahtjev za stanku? Ne, imate predsjedatelja današnje sjednice koji mi je dao riječ. Očito je gospodin Pavliček, očito je gospodin Pavliček zakasnio. Pravo na stanku prije vašeg govora. To o tome odlučuje potpredsjednik sabora. On je pozvao da govorim, ja sam govorio. Grešku kada nije gospodin Pavliček nakon istog govorili kolegi. Siguran sam da nije, zato što mi nismo došli ovdje da bismo slušali nepotrebne, unaprijed orkestrirane, fabricirane stranke oporbenih klubova koji su imali za cilj da se ova rasprava ne održi, nego da cijeli dan i cijelo popodne ovdje mi gubimo svoje vrijeme slušajući njihove dvije minute ni o čemu i nakon toga odlazimo po 10 minuta piti vodu, kavu i ne znam gledati okolo kakvo je vrijeme, nego smo došli održati, samo sekundu, održali smo raspravu onome zbog čega smo došli. Vodite računa, ovaj poslovnik sa ovakvim pravilom o izvješću predsjednika vlade prosto i godinama. On se donio u vremenu SDP-ove vlade, nikada do sada. Ali nikada do sada, ja sam ovo sad došao činiti sedmi put, mi smo imali ovakvu namjeru, zlu volju, dakle ponovno imamo zlu volju za opstrukciju i destrukciju. Oni su nemoćni u političkom smislu i nemaju ništa drugo. Prema tome, neka se oni nose sa svojim detaljima. Ali izigravate pravila. Ako postoje pravila poslovnika da oni imaju pravo zatražiti stanku i da je ta stanka zatražena ranije, zar nije bilo jednostavnije pustiti stanku i strpiti to političko nadmudrivanje? Ne, ja sam dobio riječ i govorio sam. Ali poslovnik Hrvatskog sabora, vi mi ispravite da se ovaj niste ipak sabor pravno, a i više saborski zastupnik, to sigurno bolje razumijete, poslovnik Hrvatskog sabora ima snagu zakona. Dakle, kad vi kažete nećemo mi njih slušati jer smo došli ovdje predati izvješće radu vlade, nego ćemo raditi ono što mi želimo, potičete li vi de facto kršenje zakona? Ne, mi dolazimo odraditi ono što nam je dužnost i obveza prema zakonu. Kada mi je potpredsjednik Hrvatskog sabora dao riječ, ja sam govorio. Zašto vi niste jednostavno zamolili predsjednika sabora da pokuša uvesti potpredsjednika u tom? To nije moj posao. Ali nije vas se čulo, vi ste došli ovdje izreći... Čulo mi se. Mi vas ovdje nismo mogli čuti. Čulo se. Nikad nisam dobio veći broj poruka, ljudi koji su slušali izvješće na radiju, ljudi koji su slušali to na televiziji, nikad veći broj potpore, nikad veće zgražanje normalnih, finih, odgojenih ljudi, pristojnih, kulturnih ljudi u Hrvatskoj, vizavi primitivizma i divljaštva koje je demonstrirala oporba. Dakle, svaki ovaj trenutak, dakle, mi se bavimo politikom, je u biti prilika da pokažete tko ste i što ste. Mi smo još jednom pokazali tko smo mi, a oni su pokazali tko su oni. I to je ono što se danas dogodilo. Dakle, hrvatska javnost kad podvuče crtu, vi se možete sad potruditi pa nastaviti prati oporbu u njihovoj zloj namjeri, isključivosti, mržnje, destrukcije, opstrukcije, defetizma, pesimizma, bojanja Hrvatske u nekakve najcrnije naočale, kako bi rekao gospodin Grbin, koji već zna da je sve ružičasto što ću ja reći prije nego što ja išta izgovorim. Dakle, ta, ajmo reći,
jednostavna priča o totalnom razotkrivanju. Ovo je bilo totalno razotkrivanje danas i u biti otkrivanje njihove strategije što će oni raditi u sljedećim mjesecima. To je pod svaku cijenu uvjeriti Hrvate da im je gore nego što bilo ko objektivan može primijetiti. Dakle, mi živimo u zemlji koja je u našem mandatu ostavila takvu ostavštinu da meni bi recimo da sad nisam premijer i da vidim šta je ovaj koji se zove AP prije mene napravio. Ja bi sa guštom bio premijer nakon AP. Riješio čovjek Schengen, riješio euro, riješio europski stabilizacijski mehanizam, ukinuo vize s Amerikancima, ušao u Global Entry program, ući će u OECD, Hrvatskoj je doveo 25 milijardi eura sredstava za razvoj, izgradio Pelješki most, probio drugu cijel tunela Učka, sagradit će nova dva vijadukta na Limskom kanalu i Mirni, spojio četverotračnom autocestom Hrvatsku Baranju na koridoru 5C, napravio najduži most u Osijeku, dovest će autocestu do Siska, radi brzu cestu Križevci-Koprivnica, radi cestu Farkaševac-Bjelovar-Virovitica, gradit će se cesta od Požege do Starog Petrovog sela, Srijemska transverzala, Varaždin, Ivanec, Krapina, investicije, renesansa na hrvatskoj obali, hrvatskim lukama, sve zračne luke praktički obnovljene, zemlja međunarodno reputacijski nikad bolja, financijski nikad bolja, kontinuiran rast, investicijski kreditni rejting, nema prekomjernog proračunskog manjka, nema makroekonomskih neravnoteža. Pogledate Fitch, pogledate Standard & Poor's, pogledate Moody's, zapitate se ko to u ovakvoj krizi kad Putin ruši Ukrajinu i ruši međunarodni poredak, raste u očima agencija za kreditni rejting, gle samo Hrvatska i Grčka, ali Grčka ne ovoliko koliko mi, mi smo hop na domak A razine. Rafali, strateška promjena kapaciteta hrvatske obrambene sposobnosti. Prvih šest dolazi do kraja travnja ove godine, dva su već formalno u našem vlasništvu, kupljeni na izrazito inteligentan način koji nam ne utječe na javni dug. Strateško partnerstvo sa Francuskom, pogledajte koliko se Rafala naručuje, takve sposobnosti da imamo sposobnost odvraćanja kako hrvatska vojska nije imala nikada. Doći nakon toga i biti premijer, to je pjesma, to je gotovo pa autopilot nakon toga. Identitetska pitanja, vraćen dan državnosti tamo gdje ima mjesto, na 30. svibnju. Ono što je učinio Škrabalo i njegova ekipa tada je učinila to da nijedno mlađe dijete u Hrvatskoj nije znalo što je dan državnosti, zato što je bio van školskih dana školske godine. Vi ste i vaši kolege hodali okolo 25.6. intervjuirali starije, srednje i mlade i pitali što je danas, niko nije imao pojma. Vratili smo ga tamo gdje će i u obrazovnom sustavu, oni koji poštuju dan državnosti, ne kao Milanović koji ga ne poštuje, što je naravno presedan, vi svi o tome šutite i niko ne komentira, nema države u kojoj predsjednik te države ne poštuje vlastiti dan državnosti, to može biti samo u Hrvatskoj, to vam je na tragu ove destrukcije, od tuda se vuču korijeni te rasprostranjene destrukcije koja postoji, jer to su ti primjeri, ako može on, možemo i mi, to je isto ponašanje. Nakon toga, 18. studenoga, dan pijeteta žrtvama Domovinskog rata, dan sjećanja žrtvu Vukovara i žrtvu Škabrnje, uređenje rada nedjeljom, ostaje samo 16 radnih nedjelja od 1. siječnja 2024. godine, deseci tisuća ljudi koji rade u trgovini, te majke, te supruge, mogu biti sa svojom obitelji, jačamo ono što nam je vrijednost, to je obitelj, nukleus budućnosti hrvatskog društva, balans između privatnog života i poslovnog života. Sutra na vladi je zakon o hrvatskom jeziku, još jedno identitetsko pitanje kojem uređujemo i hrvatski jezik, a pritom fantastičan odnos sa nacionalnim manjinama. Dakle, dio ovih naših oporbenjaka nas mrzi i proglašava veleizdajnicima zato što mi surađujemo s nacionalnim manjinama pa i srpskom manjinom.